točno događalo, bili su hitna i policija prisutni? Pa ovako, treba reći da od prije desetak dana svi korisnici hipodroma dobili su obavijest da trebaju podnijeti zahtjev za smještaj konja na hipodromu. Dakle, situacija je do tada bila da nismo znali ko je vlasnik kojeg konja, zapravo koji konj se uopće nalazi unutar našeg objekta. Iako smo to unazad godinu i pol htjeli zapravo na normalno lijep komunikacijski način doći do tog saznanja. Podnijeli smo zahtjev, dakle, prema svima, svi su bili obavješteni i većina je podnijela zahtjev. Možemo reći da od 158 boksova koje imamo na hipodromu, dakle, preko 120 zahtjeva je došlo za smještaj konja na hipodromu. Naravno, ima i onih koji su u manjini, koji su se protivili tome, pa eto, na jedan, znači, grub nasilan način su pokušali ući unutra, ali jednostavno zaštitari nisu dozvolili. Je li prije bilo ovakvih ili sličnih problema? U medijima smo mogli i sinoć, ali i danas pročitati natpise o napadima jednog čovjeka na nekoliko drugih vlasnika konja ovdje na hipodromu. Jeste li vi o tome informirani? Pa ovako, znači ustanova o pravim sportskim objektima koji upravlja hipodromom ima saznanja o takvim napadima, međutim nikad ustanova nije provodila nekakve istraživanja, nego samo smo bili obavješteni, tako da ne mogu se sigurno govoriti da li do njih došlo ili je nekakva na kraju završetak te priče podnešena. Ono što možemo također potvrditi da smo vidjeli nekakve snimke koje su izašle u javnosti, pa tako je to i taj određeni gospodin je prikazan kao čovjek koji je spremljeno. Koliko je ljudi s vama potpisalo ugovor, koliko njih još nije i jeste li možda dobili koji zahtjev za premještaj konja, dakle potpuno izmještanje sa zagrebačkog hipodroma? No evo, imamo dakle, danas do malo prije preko 85 potpisanih ugovora, dakle izdanih ugovora sa strane ustanova i potpisanih strane korisnika, tako da su ljudi legalizirali svoj boravak na hipodromu, legalizirali su i način ulaska svih ljudi koji brinu o tim konjima koji sad imaju ugovor, dakle i treneri, i jahači, i timaritelji, i svi oni koji su potrebni da imaju ovdje potrebnu skrb i brigu. A naravno, očekujemo da ćemo do kraja dana još uspjeti barem 20 ugovora riješiti, tako da će to biti jedna znatna brojka od 100 ugovora do kraja dana. Zahtjevi za premještaj, njih nema? Zahtjevi za premještaj, dakle do sada znamo samo da je jedna gospođa podnijela zahtjev za smještanje dva konja, što naravno je dozvoljeno svima, ko god želi izvesti konja s hipodroma može to napraviti odmah, podnese se zahtjev, dokaže se da je vlasnik ili vlasnica konja i konj može automatski odvesti se s hipodroma. Mi smo sada bili s vama ovdje na hipodromu, vidjeli smo kako izgledaju staje ovdje u sredini i vidjeli smo tamo, zovu se najstarije staje, njih čuvaju zaštitari. Zašto ih čuvaju zaštitari, što se tamo događa? Pa ovako, zaštitari su raspoređeni po cijelom objektu, tako da nije samo da čuvaju tamo staje. Zaštitari su tu upravo iz onog razloga da uvedemo jedan red i da ne dozvolimo da nam svatko ulazi na hipodrom i može pristupiti bilo kojem konju, što je do sada bila situacija. Dakle, želimo i propisali smo jedan pravilnik gdje smo između ostalog propisali način ulaska i boravka na objektu hipodrom, tako da jednostavno želimo znati tko su ljudi koji ulaze na hipodrom, u kojem svojstvu i ponavljam, želimo znati koji su to konji u kojim boksima kojima mi kao ustanova upravljamo. Jedna od informacija neslužbenih koje smo mi jutros primili jeste da kolaju slike stranih radnika koje ste vi jutros pronašli u stajama na hipodromu. Je li bila policija, što su zatekli, jeste li vi vidjeli o čemu se tu zapravo radi? Pa ja osobno nisam bio prisutan, ali zaštitari su mi javili da su jutros pronađeni djelatnici, strani radnici koji su iz jednog kontejnera izašli. Tijekom jučerašnjeg dana ih nije bilo, tako da pronašli smo ih, pozvana je policija i dalje policija obrađuje taj slučaj. Oni su inače tu? Pa nismo ih jučer vidjeli, tako da smo se zapravo začutili danas da su uopće. Možemo li samo za kraj saznati koliko su prije plaćali vlasnici konja najam štala ovdje na hipodromu, koliko će plaćati nakon novog ugovora? Pa ovako, do sada cijena najma je bila 800 kuna, sada je 106 eura mjesečno. Tako da to je jedan minimalni iznos i nama taj financijski aspekt zapravo nije bitan. Mi sa tim financijskim iznosom zapravo kao ustanova koja se bavi održavanjem, upravljanjem ovim objektom, dakle, košnja i čišćenja i struja i voda i zbrinjavanje stajskog noja, dakle mi sa tim iznosom sigurno nećemo pokriti čisto potrošnju, ali jednostavno mora biti neki iznos za korištenje prostora na zemljištu grada Zagreba. Jesu li konji koji su pod ključami, to čiji vlasnici ne mogu doći, zbrinuti? Naravno, svi konji su dakle zbrinuti.
zbrinuti, nahranjeni u prisustvu veterinara, danas javnog bilježnika, čak i znači, pregledani, prošetani, pusteni, dakle ovo ispuste da se malo istrče i vraćeni natrag u očišćeni stan. Hoće li se na ovaj način napokon, kada se skupe ugovori, krenuti uređivanje infrastrukture samog hipodroma? Pa to je zapravo jedan i od ciljeva, ali naravno preduvjet da bi krenuli ulaganje u hipodrom je da uvedemo jedan red i da zapravo znamo ko nam se nalazi na našem objektu. Puno. Pa ne mogu, snimam jebote sad, pa kaj? Možete zatvoriti. Dobro, dobro, čuo sam te, ajde. Kaj sad jebi se? Pa jebote, ono. Mogu zatvoriti? Čekaj, moram to snimiti. Dajte, jel ga možemo još malo vidjeti? Da ga malo ga tu cimi. Ajde, digni glavu, bravo.